Već tradicionalno uoči svetkovine svih svetih, mladi se vjernici okupljaju na bdjenju i slavljenju svetosti 31. listopada u večernjim satima. Vjernike su pred katedralom u Varaždinu dočekivali mladi koji su uprizorili likove svetaca, razgovarali s vjernicima te ih uvodili u katedralu na slavlje. Bili su to sveta Anđela Merići, sveti Vinko Paulski, sveta Marija Goreti, sveti Maksimilijan Kolbe, sveti bračni par Martin i blaženi Ivan Merz. S obzirom da Anđela Merići ima svoje ljestve koje se u ikonografiji prikazuju kao put u nebo, ona ljudima pomaže da kroz nju, kroz njezine ljestve dođu u nebo, pa eto, pozivam sve mlade da se obrate Anđeli Merići i da uzmu njezine skale kako bi im pomogle da dođu u nebo. Ja sam Marie-Zeline Martin. Louis Martin. Što ovaj bračni par, uzdignut na čast oltara, poručuje današnjim mladima? Što im vi želite evo ovim svojim dočekom pred katedralu poručiti? Pa najprije da svetost nije nešto nedostižno, da se svetost može živjeti i u današnje vrijeme. Mi smo jedan dokaz toga. Zapravo nas je Bog prvo pozvao na redovništvo jednog i drugog, ali nas je bolest spriječila u tome i eto na kraju smo završili u braku sa 9 djece i od tih 9 djece naših 5 kćeri, svih 5 su postale redovnice. Svetost, svetim se ne rađa, svetim se postaje. Svetost se živi u ljubavi i poniznosti. I to smo primjer mi i naša mala Terezija. Marija, što vi večeras ovdje poručujete mladima koji dolaze na Holivin? Radite dobro, pomažite roditeljima, kao što sam ja pomagala cijeli svoj život. To je put za nebo. Put za nebo, na nebo, uz Boga. Molitveno bdjenje u katedrali započelo je liturgijom svjetla, nakon čega je sestra Ivana Husnjak, klanjateljica krvi Kristove, mladima u prigodnoj katehezi progovorila o svetosti, posvjedočila o svojem redovničkom pozivu te pozvala mlade da izaberu svetost, da ne traže ništa manje u svom životu jer moguće je biti svet. Večeras ćete ovdje mladima progovoriti o svetosti. Koje glavne poruke ćete im prenijeti? Pa željela bih im prenijeti poruku Pape Franje koju je napisao u svojoj pobudnici Radujte se i kličite 2018. godine, gdje on jako naglašava da ne trebamo, kad govorimo o svetosti, zamišljati nikakve nedostižne ciljeve uzore, nego da tražimo svako svoj put svetosti u svakodnevnom životu. Jer Bog nam je svakome u nas utkao taj poziv da budemo sveti i da nam on nije dao tu mogućnost da ga možemo ostvariti, ne bi nas na to ni pozvao. I kao što kaže u Petrovoj poslanici, budite sveti jer ja sam svet, što nas još poziva iz Levitskog zakonika, znači Bog nam daje milost da to možemo. I svakog od nas poziva da u svom životu, na svom životnom putu pronađe načine kako da taj cilj ostvari. Evo to bih htjela nekako prenijeti. Da nam ta svetost se malo uprisutni, da nam postane tu, nekako se spusti među nas, a ne da to bude neki pojam koji je ostao negdje u srednjem vijeku ili za neke da se nas ne tiče ili za nekog da mi nismo toga dostojni, što se olako danas tako uzima. Nakon katheze mladi su nastavili molitveno bdjenje koje je svoj vrhunac imalo u euharistijskom slavlju koje je predvodio velečasni Marko Domitar u zajedništvu sa svećenicima koji su svoje mlade iz raznih župa biskupije dopratili u Varaždinsku katedralu. Velečasni Marko potaknuo je mlade da se hrabro odazovu pozivu na svetost, da izaberu jednog sveca, da prijateljuju s njime i nasljeduju njegov put. U homiliji im je progovorio o apostolu Pavlu, koji na kraju svojeg zemaljskog života svjedoči: dobar sam boj bio, trku završio, vjeru sačuvao. Poziv je to svima nama, rekao je velečasni Domitar, da se ne bojimo borbe, da završavamo svoje trke imajući uvijek pred sobom cilj, proslaviti Boga u svom životu, biti sveti, opečačeni Isusovim znakom u vječnosti. Biskupijski zbor mladih, praćen prigodnim orkestrom, animirao je svojim pjevanjem molitveno bdjenje, svjedočeći odluku svojih članova da nastoje oko svetosti.